Izložba se zove Studije sjećanja jer obuhvaća sjećanja brojnih žena koje sam intervjuirala prilikom rezidencije u Parizu. Neki razgovori su trajali preko 2 sata, neke su plakale, neke su se stvarno jako otvorile, s nekima sam se jako povezala, ali to su sve bile žene koje ja nikad prije nisam vidjela. Kad sam završila cijeli taj 3-mjesečni proces, bila sam preplavljena sa svim tim pričama i njihovim prenesenim emocijama i traumama. To je stvarno bilo jako puno za isprocesuirati. I onda sam krenula raditi transkripte tih razgovora i na temelju njih sam počela stvarati portrete tih žena, sasvim nove portrete koji nemaju polazište u stvarnosti. U početku nisam shvaćala da se inspiriram podsvjesnim i da se inspiriram pričama i sjećanjima i da mi vizualni podražaji nisu tolika inspiracija kao što su to priče, ali sad kad gledam retrogradno shvaćam da sam taj proces koristila posljednjih nekoliko godina i da su mi priče uvijek bile polazišta i da ću u priči uvijek moći pronalaziti poticaj za stvaralaštvo. Da, to je lijepo.